Super! Acta non verba. Djela, ne riječi. Alfa et omega. Početak i završetak. Carpe diem. Iskoristi dan. Clara pacta boni amici. Čisti računi, dobri prijatelji. De gustibus non est disputandum. O ukusima ne treba raspravljati. Festina lente. Žuri se polagano. Historia est magistra vitae. Povijest je učiteljica života. Juventus ventus. Mladost, ludost. In spe vivo. U nadi živim. Imperare sibi maximum imperium est. Vladati sobom najveća je vlast. Qualis rex, talis grex. Kakav pastir, takvo stado.